Naš narod je stradalnički. Naš narod i sveta njegova riječ je sloboda. Uvijek je okupljao se oko toga i to dijelio sa drugima i nikada nije bio sebičan. Naš narod je toliko puta, baš kroz stradanja i žrtvu, osvajao iskustvo slobode i vaskrsenja, dosežući maksimalne granice ljudskog i hrišćanskog postojanja na zemlji. Danas su prostori gdje su živjeli Srbi pusti, prazni. Tamo nam nisu dozvolili da se vratimo da bi ostvarili svoja imovinska i druga prava. Zato se pitam, ko je dobitnik vašim progonom? Ostala je samo pusta, prazna, neobrađena zemlja. Zlo je upisalo sebi još jedan dobitak. Čovjek je poražen, a Bog koji hoće mir među ljudima još jednom je izneveren. I to kako?